Mi smo Zeničko-Dobojski kanton stabilizirali, mi to znamo uraditi. Imali smo slabost 2000 zadnje ove općinske izbore, napravili smo kiks, to nismo smjeli uraditi, uzeli su nam srce SDA. Dakle, Zenica je srce SDA. Da znate, to svi misle u Bosni i Hercegovini i svi tako gledaju. Napravili smo taj propust, mi ćemo ga ispraviti. Ovo je put ka pobjedi 2020. za gradonačelnika Zenice. Mi imamo konkretne projekte, kapitalne, ako hoćete o tome da pričam. Dakle, mi ponudimo jedne godine 1 milion maraka za vodu, druge godine 1 milion maraka za vodu. Ne, gospoda u općini nešto kalkulišu, nijedan projekat nije urađen, pare stoje, ja ne znam kakva je to matematika i logika. Dakle, u 2 godine nijedan projekat vodosnabdijevanja nije urađen. U svim ostalim općinama je urađeno preko 6,5 miliona. I mi još čekamo. I ja ću sutra u Gladoviće poslati urgencije koje smo mi slali općini da potpiše ugovor da dođemo u Gladoviće da radimo vodovode i ostalim mjestima gdje se to treba raditi.